U ime naroda, nova emisija Marka Ljubića. Hrvatski novinar, publicist i književnik Mate Kovačević gost je emisije U ime naroda u ponedjeljak u 20 sati i 5 minuta na mreži TV te u ostalim večernjim terminima na programima partnerskih televizija Dalmacija TV Split, RTV Herceg Bosna Mostar, Diadora TV Zadar, SBTV Slavonski Brod i TV Nova Pula. Pero Kovačević će u telefonskom uključenju u razgovor objasniti ustavno-pravne činjenice o sporu oko moguće obuke ukrajinskih vojnika u Hrvatskoj. U ime naroda, s vrhunskim sugovornicima na vašim televizijama.